Zamislite bolnicu 19. stoljeća, gdje su majke umirale masovno nakon poroda, ne od bolesti, već od ruke liječnika koji su trebali da ih spase. U to je vrijeme, jedan mladi mađarski liječnik, Ignaz Semmelweis, promatrao ovu tragediju s očajem i znatiželjom. Njegovo ime danas je simbol istine u medicini, ali njegova je priča daleko od slave i priznanja. To je priča o čovjeku koji je otkrio najveću tajnu higijene, ali je plaćen pogrdama, progonom i ludilom. Pripremite se da otkrijete istinitu priču o spasitelju majki koji je bio proglašen ludim jer je vjerovao u ono što je vidio, da je čistoća ključ života. Rođen 1818. godine u Budimpešti, Semmelweis je bio briljantan student medicine, a 1846. godine počeo je raditi u općoj bolnici u Beču, jednom od vodećih medicinskih centara u Europi. Njegova glavna dužnost bila je na odjelu za porodiljstvo, gdje se susreo s užasnom stvarnošću. Velika većina žena umirala je od takozvane porođajne groznice, puerperalna sepsa. Stopa smrtnosti u odjelu pod vodstvom liječnika i studenata medicine bila je nevjerojatno visoka, dosežući čak 10%, dok je u susjednom odjelu, gdje su rađale samo babice, stopa bila znatno manja. Semmelweis je bio opsjednut ovim misterijem, no on nije samo promatrao, on je tražio uzrok s pedantnom, gotovo detektivskom pažnjom. Sumnjao je u sve, od položaja spavanja do utjecaja svećenika koji su dolazili davati posljednju pomast. Ali nijedno od tih objašnjenja nije imalo smisla. Otkrio je da su liječnici i studenti, nakon što su radili autopsije na tijelima preminulih pacijentica, odlazili izravno na odjel za porode, a da nisu ni oprali ruke. Nije znao za bakterije, ali je zaključio da nose nešto sa sobom, nevidljivo, što je uzrokovalo bolest. Njegov zaključak bio je revolucionaran. Naredio je da svi liječnici i studenti moraju oprati ruke u otopini klorne vode prije nego što dotaknu pacijentice. Rezultati su bili zapanjujući. Stopa smrtnosti naglo je pala, čak i u njegovom odjelu, na gotovo 1%. Bilo je to nevjerojatno otkriće koje je moglo spasiti milijune života. Ali umjesto da bude slavljen, njegova priča se pretvorila u pakao. On je, poput Galilea, platio cijenu za istinu koju je otkrio. Njegova genijalnost bila je svjetlo koje je osvijetlilo put pobjede, ali mrak predrasuda i neznanja bio je i dalje prisutan. U sljedećem poglavlju istražit ćemo kako se ta genijalna ideja pretvorila u najveći progon u povijesti medicine, kako je spašavanje života postalo prijetnja, a genij bio prisiljen boriti se protiv nepopustljive medicinske zajednice. Semmelweisova otkrića, iako su spasila nebrojene živote, dočekana su ne s pohvalama, već s nevjericom i otvorenim neprijateljstvom. U medicinskoj zajednici 19. stoljeća dominantna teorija bila je da bolesti nastaju spontano unutar tijela, a ideja da nevidljive čestice sleševa mogu uzrokovati infekcije bila je apsolutno apsurdna. Liječnici su se smatrali gospodom medicine, a pranje ruku smatrali su uvredom za njihov dignitet i stručnost. Mnogi su se pitali, zar mislite da smo mi prljavi? Umjesto da preispitaju svoje metode, oni su odbacili Semmelweisove naloge. Nakon što je Semmelweis postavio svoju hipotezu, njegov nadređeni Josef Skoda podržao ga je i omogućio mu da predstavi svoje rezultate u Beču. Ali njegov rad je bio ismijavan, čak i nakon što je stopa smrtnosti u njegovom odjelu pala na 1%. Mnogi su ga i dalje smatrali samo slučajnošću. Godine 1849. Semmelweisov ugovor nije obnovljen, a on je bio prisiljen napustiti Beč. Njegova karijera u prestižnoj bolnici bila je uništena. Nakon povratka u Budimpeštu, počeo je raditi u lokalnoj bolnici gdje je odmah implementirao svoju metodu pranja ruku uz iste nevjerojatne rezultate. Iako je u svojoj bolnici bio uspješan, šira medicinska zajednica ga je i dalje ignorirala. Godine 1964. očajan zbog masovne smrti žena, objavio je knjigu Etiologija, pojam i profilaksa porođajne groznice, u kojoj je objasnio svoje teorije i napao svoje protivnike.
optužujući ih da su ubojice zbog svog odbijanja da prihvate istinu. Nažalost, ton knjige bio je gorak i osvetoljubiv, što je samo produbilo razdor. Odbacivanje njegovih ideja i neprekidno ismijavanje duboko su utjecali na Semmelweissovo mentalno zdravlje. Postao je paranoičan i depresivan, a njegova frustracija se pretvorila u obsesiju. Njegovi kolege, umjesto da ga poslušaju, počeli su ga smatrati mentalno nestabilnim. Godine 1865. obitelj i prijatelji prevarili su ga i odveli u psihijatrijsku ustanovu pod lažnim izgovorom da ga vode na odmor. Tamo je, uironično, pretučen od strane stražara, što je rezultiralo ranama koje su se inficirale. Umro je samo 2 tjedna kasnije od sepse, iste bolesti koju je pokušao spriječiti. Njegov život bio je vrhunac kaosa. Čovjek koji je posvetio svoj život spašavanju života, umro je od ruke iste bolesti. Njegova najveća pobjeda, dokaz istine, postala je njegova najveća tragedija. Platismo je cijenu za ono što je smatrao da mora reći. Njegova priča odjeknula je kroz stoljeća, postavljajući temelj za odvajanje znanosti od dogme. Ali taj proces nije bio lak. Ignaz Semmelweis, junak medicinske revolucije, postao je žrtva moralnog kaosa i netrpeljivosti. Njegov život nas uči da je cijena za istinu ponekad visoka i da najmoćnije oružje ne mora biti sila, već ideja. Ali, je li Semmelweissova smrt bila nužna za napredak medicine ili je to bio najveći poraz čovječanstva? Godine 1865. Ignaz Semmelweis umro je od sepse, iste bolesti koju je pokušao spriječiti, naizgled poražen od strane medicinske zajednice. Ali, njegova priča, slično kao i priča o Galileu, nije završila s njegovom smrću. Znanstvene ideje, pogotovo kada su istinite, ne mogu biti zauvijek skrivene. Desetljećima nakon njegove smrti, mikrobiolozi poput Louisa Pasteura i Josepha Listera otkrili su bakterije i razvili teoriju klica. Pasteur je, proučavajući fermentaciju i bolesti, dokazao da su mikroorganizmi uzrok bolesti, dok je Lister primijenio ove spoznaje u kirurgiji, koristeći antiseptike kako bi smanjio infekcije. Iako su radili neovisno, njihov je rad potvrdio Semmelweissove ideje. Iako Semmelweis nije bio u stanju dokazati postojanje čestica koje uzrokuju bolest, njegov instinkt i precizna opažanja bili su apsolutno točni. Njegovo nasljeđe je, ironično, potvrđeno od strane znanstvenika koji su radili u boljem, znanstveno informiranom okruženju. Danas Ignaz Semmelweis nije samo fusnota u povijesti medicine. On je simbol spasitelja majki i podsjetnik na to koliko je važno vjerovati u podatke, čak i kada se oni ne uklapaju u prevladavajuću dogmu. Njegov život bio je tragičan, ali je njegova priča postala pokretačka snaga za promjene. Platio je krajnju cijenu za svoju genijalnost, ali je njegova priča, jednom kada je razotkrivena, osvijetlila mrak predrasuda i pomogla u stvaranju sigurnijeg svijeta za sve nas. Njegova borba nije bila uzaludna jer je postavila temelje moderne, higijenske medicine koju danas uzimamo zdravo za gotovo. Što mislite, je li otpor medicinske zajednice prema Semmelweissu bio najveći poraz čovječanstva ili je to bila nužna faza u razvoju znanosti? Podijelite svoje mišljenje u komentarima ispod. Ako vas je inspirirala ova nevjerojatna priča, ne zaboravite lajkati ovaj video, pretplatiti se na kanal Geniji koji su promijenili svijet i aktivirati zvonce za obavijesti kako ne biste propustili naše buduće analize izvanrednih umova koji su platili krajnju cijenu za svoje vizije. Hvala što ste bili s nama.